Brač je otok kulture i avanture. Otok koji se s razlogom smatra jednim od najljepših u Jadranu. Brač je i najviši otok u Jadranskom moru, a sa 778 metara visokog vrha Vidove gore pruža se prekrasan panoramski pogled na Bol, Zlatni rat i sve srednjodalmatinske otoke. Okupan suncem i tirkiznim morem, bogat tradicionalnim i modernim događanjima, prožet mirisom čempresa i borova, otok Brač krije brojna čarobna mjesta, prekrasne plaže, autentične priče i nebrojene doživljaje. Posjetite magičnu pustinju Blaca i doživite bogatu povijest u zapanjujućem samostanu uklesanom u kamenu, do kojeg možete doći iz nekoliko smjerova, ali uvijek i samo pješice. Zmajeva špilja povrh sela Murvica jedna je od najatraktivnijih povijesnih lokacija ovog kamenog otoka. Mističan spomenik pustinskog života svećenika glagoljaša iz 9. stoljeća prepuna je reljefa u stijenama i bogata motivima iz drevne slavenske mitologije. Podno Vidove gore, u prekrasnom Bolu, uživajte na najatraktivnijoj plaži Jadrana, Zlatni rat, čiji se izgled mijenja ovisno o plimi. Na poluotoku u Glavici, u sjeni starih borova, s 3 strane okružen morem, nalazi se dominikanski samostan. Odškrinite vrata povijesti i razgledajte njegove ljepote. Klesarska škola u Pučišćima zaista je mjesto koje morate posjetiti. Ova škola djeluje već više od 110 godina i jedna je od nekoliko u svijetu koja podučava ručne tehnike obrade kamena. Kamen i Brač neraskidivi su jedan od drugog. Kako ta njihova vječna ljubav izgleda u stvarnosti, najbolje ćete doživjeti upravo u Pučišćima, mjestu koje mnogi smatraju jednim od najljepših europskih malih mjesta, u kojem se posebno ističe 7 od nekadašnjih 13 kamenih kula iz 15. stoljeća. Ili pak u Selcima, na glavnom mjesnom trgu stojeći ispred impozantne crkve Krista Kralja, koja je u cijelosti izgrađena od bračkog kamena i koja s razlogom nosi epitet Bračke katedrale. O kamenu i počecima njegovog korištenja još u doba rimskih careva najbolje ćete saznati u starim rimskim kamenolomima povrh Splitske. Nakon kamenoloma obavezno svratite do čarobnog Škripa, najstarijeg naselja na otoku Braču, osnovanog još u vrijeme drevnih Ilira. Muzej otoka Brača i muzej maslinovog ulja tamo za vas čuvaju mnoge još neispričane priče o otoku, njegovim ljudima i običajima. Brač je danas s oko 1 milijun stabala maslina najveći proizvođač maslinovog ulja u Hrvatskoj i s njega morate ponijeti barem 1 bočicu tog tekućeg otočkog zlata. U malom magičnom mjestu Dol kušajte autohtonu tortu, hrapoćušu, slatki gastronomski dijamant otoka Brača. O iskonskom životu na otoku priču će vam ispričati Gažul, prekrasno malo pastirsko naselje koje se nalazi u srcu Vidove gore, u izvornom okolišu pastirskog stana. Selo je zimi napušteno, dok se ljeti uz prethodni dogovor mogu kušati tradicionalna bračka jela i poznati brački specijalitet vitalac. Mnogo je toga što otok Brač nudi na dlanu, doživljaje koje ćete pamtiti zauvijek. Biciklom otkrite Rendićev zvonik u prekrasnim Ložišćima, svratite do Sutivana i Sutivanskih katakombi, do Mirja, Koloča i crkvice Svetog Petra s borićem u krovu u Nerežišćima. Otkrite baziliku Svetog Ivana u Povljima, most cara Franje Josipa, umjetničke galerije u Donjem Humcu. Kajakom otkrivajte skrivene uvale, na Suptasci otplovite u Suton, zaronite u bračke dubine, uživajte u surfanju, jutarnjim šetnjama i džogingu uz more, meditirajte na onim posebnim mjestima. Ako pak odlučite sve ovo doživjeti s morske strane, Brač vas čeka. Okrenuta prema zalasku sunca smjestila se Milna, jedna od najsigurnijih luka Jadrana i nautičko središte otoka.
Ova čuvarica splitskih vrata posljednjih je desetljeća s razlogom postala omiljena luka svim nautičarima koji kreću na svoju morsku avanturu. Nautički vezovi čekaju vas i u Sutivanu, Postirima, Supetru, Pučišćima, Sumartinu, Bolu, a brojne skrovite i mirne uvale po cijelom otoku. Plaže smo s razlogom ostavili kao šećer na kraju ove bračke priče. Od Zlatnog rata te najposebnije plaže na svijetu, čarobne Murvice, Planice, Farske, Smrke, Zore do Lovrećine, najveće pješčane plaže na otoku, ovaj otok zaista nudi plaže i uvale na kojima ćete se osjećati uzvišeno i uživati u svim blagodatima tirkizno-plavog mora. Dobro nam došli na Brač, otok kulture i avanture.